Udruga Sinergija u proteklih 26 godina vođena je tezom da problem leži u društvu koje nije prilagođeno osobama s invaliditetom, zbog čega im je otežano funkcioniranje, osobito pristup obrazovanju i zapošljavanju. Raznim projektima olakšali su im svakodnevicu, a usluge učinili dostupnijima, a to najbolje zna preko 1000 članova. Uglavnom provodimo usluge, ove socijalne usluge, prijevoz osoba s invaliditetom, se bavimo i s time i onda još radimo radionice, izlete i tako, uglavnom ono što sve što udruge rade inače. 20 zaposlenih, od toga je 16 asistenata, jedan videći pratitelj i 3 zaposlenice u stručnoj službi same udruge. Vrlo je uspješna u realizaciji županijskih i nacionalnih programa, te EU projekata. Ravnopravno zajednici sa videćim pratiteljem, to je isto iz Europskih socijalnih fondova, to je najnovi projekt koji sada radimo za slijepe i slabovidne osobe, za njihovu što veću uključenost u društvo i društvene procese. Posebno su ponosni na teško pokretne i nepokretne članove koji se dodatno obrazuju na sveučilištima i veleučilištima. Sada čekamo i završni diplomski rad našeg člana Lovre Govorčina, a isto tako u sportu ostvarujemo zavidne rezultate. Član naše udruge je i Pavo Jozić, koji je nedavno nastupio na paraolimpijskim igrama u Tokiju kao jedini muški igrač iz cijele Hrvatske i jedini stojeći igrač, tako da to su dosta veliki rezultati. Sinergija velikim koracima korača u novu 2022. godinu kao stup potpore i vodilja u bolju budućnost.